Dobar dan svima i dobrodošli u webinar o mogućnostima programa e-twinningu, planiranju i provedbi ključne aktivnosti 1 i ključne aktivnosti 2. Ovaj webinar snimamo u sklopu info kampanje 2014. godine, dakle prije rokova 2015. a rokovi se odnose na prijavu upravo ovih projekata iz ključne aktivnosti 1 i ključne aktivnosti 2. U ovoj prezentaciji nastojat ćemo objasniti doprinos e-twinninga, portala e-twinning, kako bi vaši Erasmus Plus projekti bili što kvalitetniji i kako bi već u planiranju tih projekata imali u vidu različite mogućnosti e-twinninga. Krenimo sa kratkim predstavljanjem e-twinninga. Dakle, radi se o online platformi za suradnju odgojno-obrazovnih institucija. Radi se o internetskom portalu www.etwinning.net. Dakle, ta suradnja se prvenstveno odvija online i škole provode različite online projekte u koje mogu uključiti i učenike. E-twinning je od 2007. godine bio sastavni dio Comeniusa, a u sklopu novog programa Erasmus Plus je još važniji i stalno se naglašava ta sinergija e-twinninga i programa Erasmus Plus. E-twinning je namijenjen školama i vrtićima i jedino se škole i vrtići mogu zapravo uključiti u e-twinning portal. Zato uvijek kažemo da je e-twinning najsigurnije okruženje za djelatnike vrtića i škola, kao i za učenike, jer se sve registracije pomno prate i osobe koje se možda registriraju, a nisu djelatnici vrtića i škola, se isključuju. Znači, to kontroliraju nacionalne službe za podršku u svim zemljama sudionicama, a isto tako i učenici jedino mogu sudjelovati preko svojih učitelja i nastavnika. Uloga e-twinninga je u tome što nudi besplatnu platformu za provedbu, već smo rekli, virtualnih projekata. Isto tako omogućava različite alate za komunikaciju i dijeljenje sadržaja. Dakle, vi putem e-twinninga možete vidjeti što vaši kolege rade, koje materijale u nastavi koriste, koje projekte provode u nastavi, na koji način motiviraju učenike na veće sudjelovanje itd. E-twinning vam također nudi i mogućnosti stručnog usavršavanja. O svim ovim aspektima ćemo detaljnije govoriti malo kasnije. Što se tiče Hrvatske e-twinning zajednice, radi se o jednoj od brže rastućih zajednica, kada gledamo, znači, sve zemlje sudionice e-twinninga. I trenutno je u e-twinning uključeno oko 60% škola u Republici Hrvatskoj, dakle više od 1100, više od 3600 učitelja, to je djelatnika i vrtića i škola, i u tijeku je ili je zatvoreno 1267 projekata. Znači, vidite da su vaši hrvatski kolege vrlo aktivni, tako da očekujemo još veće povećanje gledano u kontekstu novog programa Erasmus Plus i na koji način e-twinning može doprinijeti planiranju i provedbi Erasmus Plus projekata. Idemo za početak vidjeti primjer e-twinning projekta, o čemu se točno radi. Odabrali smo ovaj primjer zbog toga što se radi o dosta jednostavnom konceptu. Škole sudionice koje su se putem e-twinninga umrežile i pokrenule projekt su iz Engleske, Španjolske, Italije i Portugala, čak i iz Turske. Dakle, projekt je bio otvoren i svim ovim nakladnim partnerima koji su se uključili. A dob učenika je bila od 14 do 16 godina, znači početak srednje škole. Koncept projekta je taj da se učenicima dalo na volju da fotografiraju sve značajke svog kraja, svog grada ili sela, svoje škole, na koji način obilježavaju slobodno vrijeme, običaje koje su karakteristični za taj kraj i podijele sa svojim vršnjacima putem e-twinninga, naravno uz podršku nastavnika. Tada su učenici komentirali fotografije i na te fotografije smišljali priče. Tako da imamo, na primjer, određene običaje u Turskoj koje su možda po prvi put vidjeli učenici iz Španjolske i smišljali priče na te fotografije, komentirali, dobivali povratnu informaciju od svojih vršnjaka. Znači, vidite da je ideja vrlo jednostavna, ali je projekt dobio jako puno nagrada upravo zbog toga što se učenicima nije nametnulo što će fotografirati, nego su sami odlučivali, znači, koji aspekti njihove okoline, njihovog života zaslužuju
da budu fotografirani i zaslužuju, znači, dijeljenje s vršnjacima i neku širenje neke europske dimenzije. Pa tako na ovom slajdu vidimo i kako je to praktično izgledalo u tom e-twinning projektu. Znači, vidimo evo na fotografiji neke fotografije Maskenbala u Veneciji, dakle isto karnevala iz, vidimo, Litve, koja isto tako, znači, škola iz Litve je sudjelovala. Tako da na sve ove fotografije su, sve ove fotografije su pregledavali svi učenici koji su uključeni u projekt i komentirali i razmjenjivali svoja mišljenja. To nekako učenicima daje mogućnost veće aktivnosti u samom procesu učenja. Znači, putem e-twinninga općenito učenici uče putem projektne nastave, saznavaju neke stvari koje su vezane uz gradivo, ali su povezane sa svakodnevnim životom, pa odmah mogu vidjeti i njihovu primjenu. U tome svemu zapravo leži i prednost e-twinninga i njegovog korištenja u nastavi. Portal e-twinning, već sam spomenula, pristupa mu se putem ove središnje adrese www.etwinning.net i kada utipkate to u vašu tražilicu dobijete jedan ovakav ekran i narančasti gumb, vidite i sami, znači, za registraciju. Sam proces registracije je jako kratak, znači sličan je i postupku otvaranja novog e-mail računa ili nečeg sličnog. Znači, kada se registrirate, vama postaje dostupan e-twin desktop ili radna površina. Znači, vidite isto na slajdu kako to izgleda. To bih mogla usporediti sa nekim društvenim mrežama poput Facebooka ili nekih drugih. Znači, tu se vide sve vaše preference, ono što ste vi sami, kako ste se opisali tijekom procesa registracije, znači neki podaci o vama. I isto tako se vide, znači, personalizirane vijesti, znači s obzirom i na državu. Pa tako imamo, znači, u ovom gornjem dijelu News from Croatia, znači vijesti baš samo za hrvatske korisnike, ponudu usavršavanja i tako dalje, vidjet ćemo malo kasnije. Isto tako što vam desktop omogućuje, a to je ujedno jedna od najkorištenijih opcija e-twinninga, je nalaženje partnera. Jako puno učitelja i nastavnika i svoje partnere našlo upravo putem e-twinninga. Znači, kako za Comenius projekte, a tako i sad za ove novije u sklopu programa Erasmus+. Kako to možete napraviti? Znači, na vašem desktopu, vratit ću se samo slajd natrag da vidite kako to izgleda. Znači, na vašem desktopu imate ove kartice u narančastom dijelu i vidite kartice Find e-twinners i Projects. Pa ćemo ih onda malo pobliže pogledati. Znači, opcija Find e-twinners, kao što i sam naziv govori, omogućuje vam da nađete ostale korisnike e-twinninga po različitim parametrima. Države iz koje dolaze, do učenika kojima predaju, nekakvih interesa, znači koliko se često logiraju na e-twinning, možete vidjeti njihove kratke opise, znači kao što je navedeno na ovoj slici ekrana na slajdu. A isto tako možete pretraživati i projekte. Znači, vidimo na ovom lijevom prikazu. Isto tako imamo parametre predmeta i strukovni su isto tako uključeni, dob učenika, jezik, po ključnim riječima itd. Znači, vi od toga možete krenuti samom registracijom i bez da ste otvorili neki svoj projekt, vi možete jednostavno pregledavati što vaši kolege rade, koji projekti iz vašeg područja koje vas zanima su trenutno aktualni, popularni i jednostavno razmjenjivati materijale sa drugim korisnicima i planirati neke buduće projekte. Kod planiranja projekta, osim što e-twinning možete koristiti za nalaženje partnera, možete iskoristiti i stručna usavršavanja koja su besplatna, a koja vam nekako daju dodatno utemeljenje vašem projektu. Znači, odaberete teme koje su kompatibilne s temom vašeg projekta, a stvarno su putem e-twinninga raznovrsne, tako da ćete sigurno naći nešto što se poklapa sa vašim projektom koji planirate i pohađati te edukacije. I taj dio isto tako možete uvrstiti u vaš prijavni obrazac, dakle da ćete koristiti e-twinning edukacije kako bi se još jače, kako bi još više pojačali svoje kompetencije i informirali se zapravo o temi projekta i području koje vas zanima. Pa tako imamo više tipova edukacija. Prve su mrežne edukacije ili learning events.
Radi se o dvotjednim edukacijama, ali modularnog tipa. Dobivate zadatke svakih nekoliko dana, znači online, to su, kao što i naziv govori, mrežne edukacije. I onda sukladno zadacima koje ispunite dobivate potvrdu o završenoj edukaciji. Edukacija vode istaknuti stručnjaci i praktičari u nastavi, a isto tako iskusni i twineri koji vas mogu zapravo mogu vam predočiti korištenje i twininga u različitim aspektima nastave i kako da ga na najbolji način iskoristite za vas i vaše učenike. Sljedeća edukacija možemo najaviti, znači da će biti na hrvatskom jeziku. I naziva se e-twinning u prirodnim tehničkim znanostima i matematici. Voditeljica je Lidija Kralj, a vidite ovdje datume koji su navedeni, dakle to je trajanje same edukacije. Na sve te edukacije prijavljujete se putem vašeg desktopa. Još ću se jednom vratiti na prethodni slajd da vidite gdje se nalaze. Znači vidite u donjem dijelu ekrana Learning Events, negdje pri sredini i upravo u tom dijelu kod pregleda mrežnih edukacija se ujedno i prijavljujete jednostavnim klikom na gumb za prijavu pokraj naziva edukacije. Također putem vašeg desktopa možete pregledati i ostale ponuđene teme, stalno se znači, mijenjaju, dolaze nove, većina njih je na engleskom jeziku, ali znači, zna biti na drugim jezicima pa tako i na hrvatskom. Ovdje vam je direktan link, isto tako, ako vam je lakše, znači da ne idete putem desktopa, putem ovog direktnog linka možete vidjeti ponudu mrežnih edukacija. Isto tako, kod planiranja projekta vam mogu pomoći i twinning webinari. Postoje webinari na engleskom jeziku u organizaciji središnje službe u Briselu. Imate ovdje link isto tako za pregled tema webinara. A Nacionalna služba za podršku i twinningu isto tako organizira webinare za hrvatske korisnike. Dosta vaših kolega već sudjelovalo, tako da dosta su posjećeni. I na ovom prvom linku možete vidjeti pregled i snimke ovogodišnjih webinara. To uvijek ističemo da se svi webinari snimaju, tako da ih možete naknadno gledati. A isto tako na ovom drugom linku je pregled prošlogodišnjih tema webinara sa snimkama i prezentacijama isto tako. Sada smo pogledali mrežne edukacije, to jest ove sve stručno usavršavanja koje se odvijaju online. A idemo vidjeti sada ponudu fizičkih mobilnosti. Dakle, sve nacionalne službe za podršku svim registriranim korisnicima nude i mogućnosti putovanja u inozemstvo na radionice profesionalnog usavršavanja, seminare ili konferencije. Natječaj se objavljuju na mrežnim stranicama agencije, isto tako na e-twinning portalu u onom dijelu vijesti iz Hrvatske, vidjeli ste na vašem desktopu, a ovdje je link za pregled mrežnih edukacija, dakle pa si možete i sami pogledati što nudimo. Kad smo već, znači još ću samo jednu stvar reći, vezano za e-twinning mobilnosti. Radi se o kratkoročnim mobilnostima, dakle od 2 do 3 dana, tako da evo nemate ni puno problema sa organiziranjem zamjena i stvarno znači odlazak na mobilnost je dosta popularan kod hrvatskih korisnika. Teme su najrazličitije, znači od outdoor learning do integracije obitelji i slobodnog vremena djece, dakle stvarno možete vidjeti najrazličitije teme i jednostavno ako vam se neka tema poklapa s temom projekta iskoristiti i prijaviti se na tu mobilnost. A idemo sada dalje, već sam rekla da se stalno naglašava taj usklađenost i doprinos e-twinninga u planiranju i provedbi Erasmus Plus projekata, pa ćemo vidjeti konkretno kako e-twinning doprinosi kvaliteti K1 projekta. Znači što vi dobivate ako vi projekt u ključnoj aktivnosti 1, dakle mobilnost osoblja, mobilnost pojedinaca u svrhu učenja, što je zapravo mobilnost osoblja škole, znači koji ide u inozemstvo na različite usavršavanja, kako vam e-twinning može pomoći da takav projekt bude kvalitetniji? Pa evo vidimo ovdje na primjeru, kolege znači su otvorili e-twinning, dakle jedan virtualni prostor koji vam e-twinning omogućuje za projekt, dakle Twin Space se naziva, otvorili su ga kako bi razmjenjivali materijale unutar ključne aktivnosti 1, to jest unutar K1 projekta koji im je odobren.
Radi se o projektu koji provodi treća osnovna škola u Ateni, u Grčkoj. I oni su otvorili zapravo taj projekt kako bi se sa školama u kojima se provodi recimo job shadowing ili koje njihove osoblje ide podučavati, da se sa tom školom otvori kanal za razmjenu materijala. Znači oni sad putem e-twinninga imaju jednu virtualnu platformu, jedan virtualni prostor projekta putem kojeg mogu komunicirati, mogu razmjenjivati mailove, razmjenjivati materijale i planirati možda i neke buduće projekte. Sve im je na jednom mjestu i radi toga im je lakše na taj način komunicirati. Čak i ako nemate u vašem ključnoj aktivnosti 1, dakle u projektu koje prijavljujete K1, ako nemate job shadowing ili podučavanje u inozemstvu, već samo tečajeve, od prošle jeseni su omogućeni nacionalni projekti, znači u većini zemalja sudionica, pa tako i u Hrvatskoj. Znači vi možete otvoriti e-twinning projekt čak i s vašim kolegom iz iste škole, znači u Hrvatskoj, jednostavno kako bi povećali tu vidljivost, jer vidjeli ste i sami da kako i vas mogu, kako i vi možete naći druge korisnike e-twinninga, tako i vas mogu naći putem portala, tako da vam je to, vidjet ćemo malo i kasnije, jako važno sredstvo za širenje rezultata projekta. Dakle, da sve što radite u projektu, čim biste se željeli pohvaliti, što smatrate da je uspješno, objavite na e-twinningu i omogućite vašim kolegama da vaše rezultate i vide. Evo, pa nastavljamo još malo sa prednostima e-twinninga u provedbi projekta. Kao što sam rekla, znači e-twinning vam omogućava objavu i praćenje projektnih aktivnosti. Vaš rad postaje transparentan, vidljiv ostalim korisnicima, vaša škola postaje prepoznatljiva samim time što vaše rezultate objavljujete na e-twinningu. Rad učenika i učitelja, to jest nastavnika, je priznat, jer isto tako i putem e-twinninga imate različite sustave nagrađivanja, dakle nacionalne nagrade, europske nagrade, i sve to vam omogućava da vaš projekt bude što kvalitetniji, što vidljiviji. E-twinning, to jest Twin Space kao sredstvo za, to jest ta platforma u kojoj vi objavljujete projektne aktivnosti, vam omogući ugradnju različitih sadržaja. To može biti video, zapis, audio, web2 alati, fotografije, znači najrazličitije vrste materijala. Isto tako vam je i olakšano izvještavanje, jer možete si sve poredati kronološki, dakle sve materijale objavljujete, tako da možete vrlo lako dobiti pregled provedbe vašeg projekta. Već sam spomenula i komunikaciju među partnerima, na e-twinningu imate više mehanizama za to. Imate znači alat za chat, forum, blog i isto tako za dijeljenje dokumenata. Što su zapravo ovi kolege iz Grčke postigli? Oni znači nakon što njihova fizička mobilnost prestane, dakle oni se vrate sa job shadowinga iz na primjer Turske ili neke druge države, oni mogu povećati održivost projekta na način da sa tim kolegama i dalje komuniciraju putem Twin Space-a, da razmjenjuju materijale i na neki način da sve ove pozitivne efekte mobilnosti i dalje održavaju online. Dakle, nadograđuju ono što su naučili, razmjenjuju iskustva itd. Diseminacija, dakle i održivost projekta je vrlo važna u novom programu Erasmus Plus, dakle to su jedni od važnijih segmenata projekata, pa onda je važno znati da sa e-twinningom te segmente možete poboljšati. Idemo sada vidjeti znači, primjer e-twinninga i K2 projekta, dakle strateškog partnerstva koje se pokrenulo i na e-twinningu, tako da se zbiva zapravo i fizički putem razmjene učenika, učitelja i isto tako i na e-twinningu putem komunikacije i dijeljenja materijala. U ovom projektu je uključena jedna hrvatska škola, osnovna škola Ludina, vidite ovdje na popisu partnera i djelatnika te škole, Tomislava Pavlovića, koji je koordinator projekta i ujedno naš e-twinning ambasador. Vidimo ovdje u opisu dakle, da će projekt trajati od 2014. do 2017. i glavni cilj projekta je jačati poduzetničke vještine na osnovnoškolskoj razini. Učenici će biti uključeni na različite aktivnosti koje će pojačati njihove poduzetničke vještine. Dakle, upoznavat će arhitekturu,
svojih finskih vršnjaka, dakle i čeških koji su isto tako uključeni u projekt, koji su partneri, upoznavat će njihovu hranu, glazbu, tradicije. Vidimo ovdje znači kod predmeta da su najrazličitiji predmeti navedeni. To je tako inače kod e-twinning projekata da niti jedan projekt nije vezan samo za jedan predmet, već uvijek radi u međupredmetnoj suradnji, tako da e-twinning možete iskoristiti zapravo za to. Nećemo sada ulaziti detaljno u aktivnosti, znači vi svakako ovaj projekt Check It Out, Be Creative and Finish Ahead možete naći putem e-twinninga, putem onog alata za traženje projekata kojeg smo spomenuli. Ali evo vidite ovdje znači kako jedno strateško partnerstvo funkcionira na e-twinningu, dakle da se može još dodatno pojačati njegova kvaliteta. U samoj provedbi projekta, znači vezano je za strateška partnerstva, to jest K2, već smo rekli da je to važno sredstvo za širenje i iskorištavanje rezultata. Vaš rad može biti inspiracija ostalim e-twinnerima i ostali vas mogu uzeti kao primjer dobre prakse i dalje nadograđivati na neke vaše projektne aktivnosti. Već smo napomenuli da su svi e-twinneri potencijalni dobitnici oznake kvalitete i nacionalnih, to jest europskih e-twinning nagrada, a isto tako uvijek postoji mogućnost da vas kolege mogu kontaktirati, da nađu vaš projekt putem tražilice, da im bude zanimljiv i da vas jednostavno da vam ponude da nadogradite vašu projektnu ideju za neki budući rok. Već smo rekli da e-twinning nudi olakšano praćenje i vrednovanje projekta, jednostavno zato što vam je sve na jednom mjestu. Dakle, olakšana evaluacija i različiti alati za evaluaciju se mogu ugraditi u TwinSpace. Znači različite, na primjer, SurveyMonkey ili neki druge alate za anketiranje, tako da je vašim učenicima onda jednostavno, jer sve na jednom mjestu, znači imaju upitnik i jednostavno klikaju na odgovore. Da, zaključimo, još ćemo sumirati ove sve elemente, znači zašto e-twinning u školi vodi do uspješnijeg Erasmus Plus projekta. Pa zbog toga što već smo rekli da je za e-twinning bitna međupredmetna suradnja, uvijek znači je tu strani jezik, uvijek su tu IKT vještine i još neki drugi predmeti koji su uključeni ovisno o temi projekta, tako da e-twinning možete iskoristiti za razvoj kurikuluma. Možete testirati različite aktivnosti, koliko su one zanimljive vašim učenicima, koliko toga su novoga naučili, koliko su motivirani za nastavu i na taj način razvijati kurikulum vaše škole. Isto tako vam e-twinning nudi internacionalizaciju, povećanje kvalitete i razvoja vaše ustanove. Ne zaboravimo na stručna usavršavanja, dakle tu su mrežne edukacije, oni webinari koje smo spominjali, sve to može još dodatno ojačati vaše kompetencije putem e-twinninga. Isto tako s e-twinningom stječete iskustvo u projektima. E-twinning je fleksibilniji od Erasmus Plusa, jednostavno zato što se odvija online, ali to možete iskoristiti kao jednu vježbaonicu za neke buduće Erasmus Plus projekte. Dosta Erasmus Plus projekata se pokrenulo putem e-twinninga, pa su onda naknadno nadogradili i napisali prijavu za strateško partnerstvo, na primjer. Isto tako možete iskorištavati ovaj alat e-twinninga za kontaktiranje s partnerima i za uopće nalaženje partnera. Vidimo svi ovi elementi, vidjeli ste u drugim prezentacijama, su zapravo i važni za uspješne Erasmus Plus projekte, tako da stvarno možemo reći da postoji potpuna usklađenost e-twinninga i Erasmus Plusa. Jednostavno sa korištenjem e-twinninga ne možete pogriješiti kad je riječ o projektima programa Erasmus Plus. I za kraj naši kontakti. Već sam spomenula e-twinning portal i njegovu adresu, ali evo još jednom za kraj da vidite zapravo središnju adresu koju trebate posjetiti kako bi došli na portal. Isto tako ako ovaj nastavak net zamijenite sa HR, doći ćete do e-twinninga na stranicama agencije, znači direktan link. Također vam preporučam da lajkate našu Facebook stranicu Comenius e-twinning Hrvatska, isto tako zbog umrežavanja, saznavanja korisnih informacija. I za kraj naša email adresa e-twinning@mobilnost.hr. Možete nam se obratiti i znači vezano za dodatne savjete što se tiče vaših Erasmus Plus projekata ili nekih tehničkih pitanja vezano za e-twinning. Znači za sva pitanja smo
na raspolaganju. Želim vam puno sreće sa vašim Erasmus Plus projektima i nadam se da se vidimo na nekom od naših sljedećih webinara ili stručnih usavršavanja. Pozdrav svima!